Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Ova video lekcija namijenjena je učenicima 3. razreda srednje škole. U današnjoj video lekciji bavit ćemo se glagolskim oblicima za izricanje vremena i načina na primjeru jedne pripovjetke u sklopu teme Zagreb kak imam te rad. Na današnjem satu primjenjivat ćemo glagolska vremena i glagolske načine u govoru i pismu te razlikovati zastarjelice od pomodnica. Pripremite se za rad uz pribor za pisanje, bilježnicu i računalo. Po potrebi zaustavite video lekciju da biste riješili postavljene zadatke i aktivnosti. U bilježnicu zapišite asocijacije na riječ glagol. Neka vas vodi pitanje što znam o glagolima. Napisano naglas pročitajte. Svoje znanje o glagolima primijenite u prvom zadatku. Vaš je zadatak pročitati tekst i ispisati samo glagole u svoju bilježnicu. Po potrebi, tijekom današnjega sata možete zaustaviti ovu video lekciju kako biste imali vremena riješiti postavljene zadatke o glagolima. Provjerimo zajedno. Glagoli u tekstu su ne nadajte se, ću dokazati, ne mislite, ću dozivati, kazujem, je, učio sam, ne bjeh vidio, pođoh, božićevati. Jeste li razumjeli značenje riječi u ovom ulomku Šenojine pripovjetke? Primjerice, značenje glagola božićevati u posljednjoj rečenici. Možda ste mogli čuti u govoru svojih baka i djedova. Kako biste vi napisali tu rečenicu danas? Danas bismo rekli nekoliko godina ne bih vidio hrvatskog si doma, stoga pođoh godine 1860 i neke slaviti Božić u Zagreb. Služite li se riječima čije značenje vaše bake i vaši djedovi možda ne poznaju? Sada zapišite u bilježnicu rečenicu u kojoj ćete upotrijebiti baš takve riječi koje ne razumiju vaše bake i vaši djedovi. Jedan mogući primjer nerazumljive rečenice starijoj populaciji je i ova rečenica. Volim nositi hudice. Bi li je vaše bake i vaši djedovi razumjeli? U jeziku takve riječi, poput hudice, nazivamo pomodnicama, jer označavaju neku pomodnu pojavu. Brzo se šire i prihvaćaju, ali i brzo zastarijevaju. A zastarjele riječi kao riječ božićevati u Šenojinoj posljednjoj rečenici ulomka nazivamo zastarjelicama. I pomodnice i zastarjelice pripadaju leksiku na prijelazu, to jest ne pripadaju našem današnjem aktivnom leksiku. Ipak, zastarjelice i pomodnice nisu ni potpuno iščezle, odnosno prešle u pasivni leksik. Pasivni leksik, aktivni leksik i leksik na prijelazu analiziramo u sklopu vremenske raslojenosti leksika. Ona pokazuje kako su se riječi mijenjale tijekom povijesti. Međutim, neki su leksemi bili česti i nekad i sad. Promotrimo jedan takav glagol, čest i u Šenojino doba i danas. Neka to bude glagol iz rečenice učio sam prava i zakone na sveučilištu praškom. Radi se o sveučilištu u Pragu. Ovaj glagol učio sam svojim značenjem, ali i oblikom, daje nam važne informacije o pripovjedaču. Kad kažem sad, izgovorite zajedno sa mnom infinitiv ovog glagolskog oblika učio sam. 3, 4, sad. Učiti. Možete li svojim riječima objasniti značenje ovog infinitiva? Ako ste glagol učiti definirali kao radnju kojom se stječe znanje, čestitam. I u našoj rečenici preko glagola učiti, pripovjedač čitatelju šalje poruku o stjecanju znanja na sveučilištu u Pragu. Dakle, glagol učiti ima svoje leksičko značenje. Analiziramo li gramatičke kategorije ovog glagolskog oblika, uvidjet ćemo da se radi o prvom licu jednine perfekta, to jest pripovjedač piše o svojoj prošlosti.
Određivanje lica, broja i glagolskog vremena otkrilo nam je gramatičko značenje ovoga glagolskoga oblika učio sam. Leksičko i gramatičko značenje daju čitatelju Šenojine pripovjetke važne informacije o pripovjedaču. Naime, pripovjedač je u prošlosti stjecao znanje na sveučilištu u Pragu. Otkrivanjem gramatičkog i leksičkog značenja u jednoj rečenici dodatno smo upoznali pripovjedača Šenojine pripovjetke. A sada zamislite da se nalazite u Pragu i da ste, susrevši pripovjedača za vrijeme njegova studiranja, započeli s njim razgovor. Kako bi u toj razgovornoj situaciji istu tu rečenicu izrekao pripovjedač? Svoju rečenicu zapišite u bilježnicu. Pripovjedač bi rekao: učim prava i zakone na sveučilištu praškom. Usporedimo li Šenojinu i vašu rečenicu, uočavamo da se u rečenicama mijenja oblik glagola, odnosno mijenja se samo gramatičko značenje glagolskog oblika učio sam, učim. Vratimo se našem uživljavanju u pripovjetku. Pozdravili ste se s pripovjedačem i krenuli svojoj kući. Nakon pomnog razmišljanja, došavši kući, odlučili ste što ćete studirati u budućnosti. Tu svoju novu odluku zapisali ste u dnevnik, preoblikovavši Šenojinu rečenicu. Zapišite je u bilježnicu i pročitajte je naglas. Učit ću prava i zakone na sveučilištu praškom. Usporedimo li glagolske oblike u rečenicama, uočit ćemo jednu važnu glagolsku kategoriju. Smisao prve rečenice naglašava događaj u prošlosti preko glagolskog oblika učio sam. Smisao druge rečenice naglašava sadašnju radnju preko glagolskog oblika učim. A smisao treće rečenice naglašava događaj u budućnosti preko glagolskog oblika učit ću. O događajima u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti u hrvatskom jeziku brine posebna gramatička kategorija, to jest kategorija vremena. Za izricanje kategorije vremena postoje glagolska vremena. Promotrimo njihovu podjelu s obzirom na način tvorbe. Za izricanje prošlosti služe nam prošla glagolska vremena, a to su aorist, imperfekt, perfekt i pluskvamperfekt. Za izricanje sadašnjosti služi nam sadašnje glagolsko vrijeme, a to je prezent. Za izricanje budućnosti služe nam buduća glagolska vremena, a to su futur prvi i futur drugi. Zanima vas što se skriva iza upitnika? Da biste otkrili jezične pojmove skrivene iza upitnika, ponuđene glagolske oblike razvrstajte prema tablici. Ako ste odredili da je glagolski oblik učio sam u perfektu, glagolski oblik učim u prezentu, a glagolski oblik učit ću u futuru prvom, čestitam na uspješno riješenom zadatku. Usporedimo li broj riječi glagolskih oblika iz naših triju rečenica, vidimo da se tvore na različite načine. Neki glagolski oblici imaju jednu riječ, a neki dvije. Svako glagolsko vrijeme od dvije ili više riječi zove se složeni glagolski oblik, a svako glagolsko vrijeme od jedne riječi zove se jednostavni glagolski oblik. Pogađate li koji se jezični pojam skriva iza posljednjeg upitnika? Ako je vaš odgovor jednostavni glagolski oblici, čestitam. I imperfekt i aorist tvore se jednom riječju. Zapišite podjelu glagolskih vremena u bilježnicu. Jednostavni glagolski oblici su aorist, imperfekt i prezent, složeni glagolski oblici su perfekt, pluskvamperfekt, futur prvi i futur drugi. U sljedećem zadatku vraćamo se našim trima rečenicama u trima glagolskim vremenima. Pročitajte rečenice još jednom i odgovorite na postavljeno pitanje u svoju bilježnicu. Je li stav govornika prema radnji u našim trima rečenicama subjektivan ili objektivan? Točan je odgovor da je stav govornika u trima rečenicama objektivan ili nepristran, to jest načinski neobilježen. Upravo takav stav govornika prema radnji zove se indikativ. U hrvatskome jeziku našao je svoje mjesto ne u kategoriji vremena, već u kategoriji načina.
Za razliku od indikativa, odnosno objektivnog načina izricanja radnje, postoje i subjektivni glagolski načini. Imperativ, kondicional i optativ. Oni su pristrani, to jest načinski obilježeni. Ovu podjelu zapišite u svoju bilježnicu. Uvježbajmo sada razliku među glagolskim oblicima u kategoriji načina na sljedećem zadatku. Pročitajte rečenicu i prepišite u bilježnicu samo obilježene glagolske načine. Zaustavite video lekciju po potrebi. Potpuna analiza glagolskih načina obuhvaća 2 primjera. Analizirajmo sada njihova gramatička značenja. Oba su glagolska oblika u drugom licu množine, u imperativu, koji je u negaciji. Imperativom potičemo na aktivnost, a u nječnoj rečenici izriče zabranu iste aktivnosti. Izrazit ću se sada imperativom da vas potaknem na novu aktivnost. Zamislite. Zamislite da ste dobili poruku u kojoj vas August Šenoa poziva na čaj. Zapišite u bilježnicu kako bi glasio njegov poziv na čaj. Ja sam zamislila Šenoinu poruku u obliku pisma, a pozvao me na čaj samo jednom rečenicom. Biste li došli na čaj? Nakon toga uljudno mu odgovorite. Imate 2 mogućnosti. Prihvatiti poziv ili odbiti poziv. Svoj odgovor zapišite u bilježnicu. Moj bi odgovor Šenoi bio: došla bih na čaj sutra poslijepodne. I u upitnoj i u izjavnoj rečenici izražen je subjektivni stav govornika, to jest izražena je mogućnost, i to jednim glagolskim načinom. Znate li kako se zove? Taj glagolski način nazivamo kondicional. Podcrtajte ga u rečenicama. Kondicionalom se izriče mogućnost, nesigurna tvrdnja i želja. I dalje se služim imperativom kako bih vas potakla na jezičnu igru. Zamislite da kucate na Šenoina vrata jer ste prihvatili poziv na čaj. On ih otvara, vi ga pozdravljate, a on vam se obraća ovim riječima. Napišite na crtu što bi vam August Šenoa rekao na vratima svoga doma. U mojoj je mašti August Šenoa otvorio vrata s osmijehom na licu i rekao: dobrodošli, dragi prijatelji, jer bi sa mnom bio i Lovro. Lovro je glavni lik Šenoine pripovjetke Prijan Lovro. Podcrtajte u Šenoinoj replici glagolski način te protumačite s kakvim je stavom August Šenoa izrekao svoju rečenicu. Glagolski način u rečenici je došli. Zbog smisla rečenice i konteksta same situacije možemo zaključiti da August Šenoa izriče želju, odnosno Šenoin stav je subjektivan, pristran, to jest načinski obilježen. Podcrtani glagolski način nazivamo optativ. Služimo se optativom u situacijama kada izričemo želje vezane uz vrijeme u kojem se govori. Izdvojimo ključne informacije o kategoriji načina. U kategoriji načina odabiremo s obzirom na kontekst naše komunikacije ili načinski obilježen ili načinski neobilježen glagolski oblik. Kao i glagolska vremena, glagolski načini prema načinu tvorbe jednostavni su ili složeni glagolski oblici. Jednostavni su glagolski oblici imperativ i optativ, jer se tvore jednom riječju. Kondicional, podsjećam, postoji kondicional prvi i kondicional drugi u hrvatskom jeziku, složeni su glagolski oblici jer se tvore od 2 ili više riječi. Indikativ, zato što je vezan uz kategoriju vremena kao izjavni način, može biti i jednostavni glagolski oblik i složeni glagolski oblik. Danas ste bili marljivi, baš kao i pripovjedač Šenoine pripovjetke za studentskih dana. Učili ste, odnosno stjecali znanje o glagolima. Zato ćemo sada ponoviti ključne pojmove i koncepte o glagolskim načinima i glagolskim vremenima. Što znate o kategoriji vremena?
Za izricanje prošlosti služimo se prošlim glagolskim vremenima, a to su aorist, imperfekt, perfekt i pluskvamperfekt. Za izricanje sadašnjosti služimo se sadašnjim glagolskim vremenom, a to je prezent. Za izricanje budućnosti služimo se budućim glagolskim vremenima, a to su futur prvi i futur drugi. Što smo danas naučili o kategoriji načina? Kategorijom načina izražavamo u hrvatskom jeziku različite stavove govornika prema glagolskoj radnji, a razlikujemo indikativ ili izjavni način, imperativ, optativ i kondicional. Podsjećam, u hrvatskom jeziku postoji kondicional prvi i kondicional drugi. Ponovite i o leksiku na prijelazu, popunjavajući tablicu ključnim pojmovima i vlastitim primjerima. Procijenite svoje znanje tako što ćete promisliti o svojem današnjem radu tijekom video lekcije. Zapišite kako ste se osjećali učeći o novim i nepoznatim pojmovima i konceptima, a zatim dovršite ponuđene rečenice. Na kraju sata odaberite jedan zadatak za samostalni rad. Iz ulomka Šenujne pripovjetke Prijan Lovro razvrstite glagolske oblike prema kategoriji vremena i kategoriji načina. U drugom zadatku na mrežnim stranicama istražit ćete leksik na prijelazu, te u tablicu o vremenskoj raslojenosti leksika dopisati i ostale vrste uspomodnice i zastarjelice. Odaberete li treći zadatak, sastavit ćete mali rječnik pomodnica kojima se danas služite u govoru. Na samom kraju sata željela bih vas, dragi učenici, pozdraviti jednim glagolskim načinom, točnije optativom. Veseli i zdravi bili. Doviđenja.